Veliki pozdrav svima, vrijeme, blagdana, vrijeme, druženja, vrijeme obiteljskih ručkova i mnogi od vas će biti u ovoj situaciji i s ovim želim krenuti sa ovim kripto vijestima, sa ovim kripto videom, već ste vjerojatno ovih dana u zadnje vrijeme imali slične slične priče, slične situacije sami protiv svih, međutim sada u 12. mjesecu ovo će biti izraženo i evo naišao sam na ovu sliku, i htio sam to podijeliti s vama čisto da krenemo lagano softi u ovaj video, a sad se odmah bacamo na sljedeće teme. Jedno od glavnih pitanja koja mi se postavlja zadnja 24 sata, zadnji 48 sati, zašto se ne oglašavaš o projektu Vatreni? Jel' tako? Zanimljivo pitanje. I onda ja kažem, zašto bi se oglašavao? Pa ne mogu ja na silu snimat video o projektu o kojem se ne do, u kojem se ne događa apsolutno ništa. Znači, apsolutno ništa se ne događa. Kad bude nekih vijesti, snimit ćemo video. Cijena je išla dolje, e, neki su očito nešto prodali i tako dalje, nema pritiska novih kupovina, cijena nije išla onda gore. Međutim, tako je kako je sada situacija, pa ću vam pokazati da, da znate na čemu smo, pa idemo odmah dalje u iduću temu. Evo nas ispred nas je projekt Vatrani. Ja ovdje ne vidim problem, ljudi. Znači, mi smo na 32 centa, 33, ispravite me ako grešim, evo ovdje gdje mi sad stoji miš od kompjutora, ovdje sam sni objavio video u ovom tu trenutku. Znači, ja ne vidim problem u tome da su svi moji članovi, neko je napisao negdje, eh, nadam se da niste nasjeli eh, na ovo. Pa svi koji su nazovimo to nasjeli su zaradili lijepe novce još uvijek su u profitu evo u ovom sadašnjem trenutku na 52 centa svi koji su tada nasjeli su preko 50% u profitu i sada neki su uzeli puta 3 neki puta 2 neki puta 2 i po, neki duplo ali uglavnom niti jedna jedina osoba niti jedan član ovog kanala koji je video video na vrijeme koji je stavio nešto u ovaj projekt nije izgubio nije u minusu ako je neko kasnije kupao na 1 dolar, na 90 centi, bože moj ljudi, ja vam tu ne mogu ništa. Sad ide onda hold, čekanje boljih vremena, pa ćete poslije biti u profitu. Sada niste. Zašto niste? Ja ne znam, možda niste član ovog kanala, možda niste vidjeli video na vrijeme, možda ste video vidjeli tek nakon dva dana. Međutim, situacija je čista, jedan kroz jedan, jedan kroz jedan, na 0.32 video je izašao, po taj dan je bilo uh, uh, trading volumen 243 tisuće dolara. Sljedeći dan, Sljedeći dan, kad ste već svi bili uh, u puta tri, mnogi su bili već u puta tri ovdje, trostruko, uh, 280 tisuća dolara. Treći dan poslije toga, 154 tisuća dolara, znači nema osobe. Po četvrti dan, 171 tisuća dolara, cijena je otišla gore iznad 1 dolar, znači mi pričamo o, o 600-700 tisuća dolara u nekoliko dana trading volumena, kogod je stavio je u plusu, ne postoji jedna osoba koja je mogla teoretski biti ovdje u minusu. Tako da, što se toga tiče, da zaključimo tu temu, zašto sad neko vrijeme vjerojatno neće obrađivati ovaj projekt, zato jer ovaj projekt čini mi se da vode totalni amateri, totalni amateri, jer ovo što su oni napravili od ovog projekta u neko vrijeme, ne daj amaterizam, nego smiješno je. Sramota me opće što sam stavio išta ovaj projekt. Imam ja još unutra držat ću to vjerojatno do europskog prvenstva, vidjet ćemo kakva će situacija biti u trećem mjesecu tamo na proljeće, igra Hrvatska neke utakmice, pa imamo ligu nacija, pa imamo kvalifikacija za europsko, pa puno, pa, pa za svjetsko, europsko, puno toga će se događati u vremenu koji je ispred nas i ovaj sad po ovoj cijeni možda čak nešto sitno i kupim, ali moram odmah još jedanput ponoviti svima Ljudi, ja nemam veze s ovim projektom, iza njega stoje drugi ljudi, to je službeni projekt nogometnog saveza jednostavno zlobno je pomisliti da ja imam išta i ikakve veze sa ovim. Oni su imali neki intervju prije, mislim prije dva dana, a, intervju je izašao na jednoj web stranici pod press release, tako da mislim da je to plaćeni intervju, plaćena objava s njihove strane, gdje su oni rekli da su imali velike probleme jer je FTX pao, pa tri mjenjačnice na koje su oni trebali izaći su sve povezane bile sa FTX-om, previše izložene sa, sa, prema FTX-u, pa su oni procijenili da neće ići na T3, da ne ugroze projekti i tako dalje, tako da ako je tako, svaka čast. Međutim, za vrijeme svjetskog prvenstva, takav amaterizam, takav marketing, amaterski odrađen. sve što su odradili, odradili su loše osim Burna, tako da se moglo ni očekivati da ovo ide gore, jer jednostavno nitko živ ne zna za ovaj projekt. I dalje sve što sam napravio, sve što sam istražio vezano za ovaj projekt i dalje stojim iza toga. I dalje mislim da će u budućnosti, znači dugoročno, ovaj projekt zaraditi i meni i mnogim drugima ljudima lijepe novce, tako da nemam problem s tim to reći. Međutim, nemojte očekivati da ću svaki dan objavljivati video na temu Vatranik da bombardiram vas ovdje s tim stvarima jer novosti nema. Ovi ljudi ne rade apsolutno ništa, barem mi ne vidimo da išta rade. Savjetnici koji su dobili 1,5 milijun tokena, očito ne savjetuju nikoga. Jednostavno, jako loše stvari se događaju ili se ne događaju. Međutim, prevelik je brand, preozbiljna je priča u pitanju. Ja vjerujem da će se neke stvari presložiti i da će u budućnosti puno lijepih stvari ovaj projekt ispisati. Ali to je to što se mene tiče, okrećemo se novim temama, okrećemo se Bitcoinu, okrećemo se Cardanu, Ethereumu, poligonmatiku, mnogim drugim projektima, mnogim vijestima iz kripto svijeta i ne želim vas zamarati s vatrenima sve dok ljudi koji stoje iza njega ne poduzimaju apsolutno ništa i to je ono što svi očito vidimo. Ali ga neću prodat, čuvam ga, držim ga, ostaje mi u long term priči, a mi se bacamo na neke druge teme, neke druge vijesti, A, ovako, u odnosu na 2021. imamo 6% porast korisnika kripto novčanika, da li je na to utjecala ova situacija sa FTX-om, cijela ova jedna panika, svijest mnogih ljudi e, da bi bilo ipak dobro da dio novca po ukusa mjenjašnica možda je i to, a mi idemo dalje. Suradnja, nogometni klub Barcelona i mjenjašnica White sklopili su veliko partnerstvo. Ugovor je potpisan do 2025. godine. Idemo malo do Bitcoina. Da li će Bitcoin izdržati taj takozvani legendarni support line? Pogledajte ovo. Pogledajte ovo, tu se sad nalazimo da li će probiti dolje, da li će ostati tu, da li će krenuti gore jednostavno wow. teško je sad prognozirati, je li tako? Ni, nikad nije ista situacija, ni nije 2020, ni 2017. ni on za sad ovo izdržava. Međutim, rat, energetska kriza, svakakve krize, sve živo se događa mislim da je teško išta prognozirati. Osobno se nadam, osobno se nadam i čvrsto vjerujem da bi se možda moglo dogoditi još neki tektonski poremećaj i to sam već govorio ovdje kad gledam sve ovo nekako se nadam da bi on možda mogao još barem 6-7 mjeseci strpiti da ne ide gore, čak možda neka ide malo dolje tako da mogu dokupiti još po nekim povoljnijim cijenama volio bi da padne još dolje da mogu još uzeti, međutim što će budućnost donijeti teško je, teško je prognozirati jako zanimljiva stvar sa ovim Donald Trump, Donald Trump kolekcijom znači neki ljudi su kupili njegov NFT za 100 dolara, sad ga prodaju za 500, eksplodirala priča, priča preko noći. Pratimo i dalje a, situaciju oko binance evo jedan jako, jako zanimljiv tweet od Cizija gdje je on iz 15. lipnja, znači to je šesti mjesec ove godine kad je objavio svoj tweet, sad ga je opet podijelio, u kojem kaže da nije bilo lako reći ne oglasima na Super Bowlu uh, za plaćanje uh, imena stadiona milione znači veliki sponzorski ugovori i tako dalje. Sve oni to su odbili dok su se sve mjenjačnice razbacivale sa tuđim novcem, a oni jednostavno su tada rekli da zapošljavaju 2000 ljudi. I evo kaže da zapošljavaju i danas. Znate koliko je Binance zaradio samo od 0,02% onaj fee na futuresima ove godine? Preko 3 milijarde dolara od FIja I onda kad neko kaže jučer je iz Binancea povučeno 3 milijarde dolara, I pa je povučeno je, ali nije povučeno od FIja od njihove zarade, nego je povučen vaš novac, ono što ste vi uplatili. Svaćate, ono što ste vi kupili, jer oni vaš novac ne kupuju s njim nekretnine na Bahamima, sa vašim novcem ne kupuju ime na nekom stadionu, sa vašim novcem ne plaćaju 100 milijuna dolara neku reklamu sa met Damonom, nego vaš novac je tamo i vi kad povlačite, povučete ono što je vaše svoje kriptovalute. I koliko god se povlačilo, oni i dalje posluju bez ikakvih problema. Tako da mislim da s Binanceom neće biti problema, ali kažem svakome, Držite vi na bilo kojoj mjenjašnici ono s čim ste spremni tradati, sve ono što želite držati dugoročno, ipak neka bude na vašem voletu. Evo, u trenutku ovog snimanja videa, u trenutku snimanja ovog videa, mjenjačnica ok, ima probleme sa, posla, ne sa poslanjem, nego sa, blokirali su, stali su, jednostavno, ne isplaćuju, ništa se ne može raditi, da li će riješiti problem, što se događa, jednostavno, još nisam ni istraživao. Uh, Andrew Tate, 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 kako ga mi ovdje zovemo, Tate, uh, neki ga vole, neki ga ne vole, međutim, on ima veliki doseg do velikih širokih masa, evo jedna pozitivna vijest uh, za Bitcoin, nakon što ga je Michael Saylor u jednom tweetu mu napisao da bi bilo dobro da kupi i on nešto Bitcoina, Tate mu je odgovorio, milijoni, deseci milijuna ljudi su to vidjeli, kaže kupujem Bitcoin, Diamond Hands, što znači da će ga kupiti i da će ga čvrsto držati jer dugoročno vjeruje u njega, pa ćemo s tom vijesti i završiti ovaj video. Vidimo se uskoro